Suše, poplave, potres, bolesti, uz sve druge nedaće poljoprivredne proizvodnje i prirodne katastrofe iz godine u godinu uzimaju danka u našoj zemlji. Brojni poljoprivredni proizvođači nerijetko se od takvih udara nikada ne oporave, što se vidi i po padu stočarske, voćarske, a sada i svinjogojske proizvodnje. Posljedice zasigurno može ublažiti osiguravanje usjeva i stoke, no tek mali broj proizvođača to i čini. S jedne strane imamo to da osiguravajuće tvrtke nisu pretjerano ne reklamiraju se, znači nije im baš nešto ovoga marketing po tom pitanju jak, niti su nešto previše zainteresirani za taj segment, jer uvijek vam je u poljoprivrednoj proizvodnji imate poprilično rizika što će se dogoditi, tako da je to dosta riskantno, ali s druge strane i poljoprivredni proizvođači još uvijek kod nas nemaju naviku osiguravati, znači smatraju to nešto, uvijek bit će valjda sve najbolje pa nećemo morati dolaziti u situaciju, a onda na kraju vidimo iz godine u godinu da imamo poprilično visoke štete u svim segmentima. Poljoprivrednike treba poticati edukacijom i informiranjem o važnosti osiguranja proizvodnje, te treba utjecati na osiguravajuće kuće. Složili su se sudionici okruglog stola na temu osiguranja poljoprivredne proizvodnje u uvjetima klimatskih promjena, a koji je održan u organizaciji Osječkog Fazosa. Novo je konsenzus već godinama, a ništa se nije promijenilo, upozoravaju poljoprivredni proizvođači koji su stoga predstavili svoj prijedlog za rješavanje problema. Zato smo mi predložili jedan novi model koji bi pokrio sve naše poljoprivredne proizvođače, ali ne kroz policu osiguranja u klasičnu, nego kroz osnivanje jednog zajedničkog fonda. Po direktivi Europske unije to je mogućnost, gdje Europska unija, odnosno novci Europske unije čine 70% potpore, a 30% su poljoprivredni proizvođači. Znači, u ovom našem slučaju osnivanjem tog fonda uključeni bi bili svi poljoprivredni proizvođači, bili bi uključeni regionalna, lokalna regionalna samouprava, osiguravajuće kuće koje bi zajednički napravile jedan fond. Takav fond, kažu proizvođači, bio bi ozbiljna ustanova koja bi godišnje raspolagala s više od 150 milijuna eura i na jednostavan i moderan način vršila likvidaciju šteta. Na taj bi se način smatraju spasila hrvatska proizvodnja. Okrugli stol održan je u okviru projekta Transformacija u poljoprivredi u uvjetima ubrzanih klimatskih promjena, a za koji je Fazos osigurao sredstva od norveške vlade. Ona su u vrijednosti 96.000 eura i imaju priliku i mogućnost na neki način da odgovore na ove nove izazove, prvenstveno novih klimatskih promjena, kroz stvaranje određenih kurikuluma, odnosno novih nekih programa koji bi u stvari na neki način po pitanju, kad je u pitanju Republika Hrvatska, ali to tako i sa kolegama iz Norveške, na kraju mogli odgovoriti na sve one izazove koji nas u stvari u budućnosti očekuju po pitanju samih klimatskih promjena i njihovog utjecaja na pojedine poljoprivredne proizvodnje. U okviru projekta potpisan je danas i ugovor o suradnji između Fazosa i Poljoprivrednog fakulteta Bjeljina, a kroz koji će biti izrađen i udžbenik koji će se baviti temom osiguranja poljoprivredne proizvodnje u uvjetima klimatskih promjena i koji će se koristiti u obje visokoobrazovne ustanove.